Danas ćemo, moji dragi gledatelji, govoriti o glavnim razlozima zašto vi nikada ne možete smršaviti i zašto nikada nemate normalnu tjelesnu težinu. I vjerujte da ćete ostati iznenađeni jer veliki broj ovih informacija zapravo ne znate, a možda čak i podsvjesno znate, ali zapravo ignorirate ovu samu situaciju. Zašto vi nikada ne možete smršaviti? Dakle, slušajte me, moji dragi gledatelji. Neće biti ni brojanje kalorija, neće biti ni brojanje onih ugljikohidrata, neće biti malo masnoća, dakle ništa od onih stvari što ste vi danas čuli i što nikada ne uspijevate. Dakle, prvi korak što će biti i zašto nikad ne možete smršaviti biti će kontrola inzulina. Dakle, govorimo o hormonalnoj ravnoteži ili balansu u vašem organizmu. I vi ako nemate pod kontrolom inzulina, što u najvećem broju slučajeva nemate, što god da vi od ovoga napravite biti će pogrešno. I ono što moramo zapravo reći, prvi korak u zdravoj prehrani je kontrola inzulina u krvi. Što znači da trebate što više iz prehrane izbaciti ugljikohidrate, a rekli smo da oni najviše podižu inzulin. Oni su najveći problem, a onda iz prehrane trebate izbaciti većinu mesa i mesnih prerađevina koji značajno podižu krv i puno toga. Dakle, morate mi razmišljati, moji dragi gledatelji. Kontrola vašega inzulina, odnosno inzulin što je niže u vašem tijelu, vi ćete puno jednostavnije gubiti masne naslage i bit ćete zdravi na drugi vremenski period. I sva hrana koju vi uzimate, a da vam značajno podiže inzulin, znači da nikada nećete kvalitetno i prirodno smršaviti. Ono što možemo reći, glavni razlozi zašto ne možete smršaviti su upravo naši hormoni i naš metabolizam. Često nakon svake nove dijete i novih čudesnih tableta za mršavljenje kompletno uništavamo naše tijelo i posebno naš metabolizam. Za uzrast smo sve bolesniji i puno lakše dobivamo nakupljene kilograme. Jer ono što vi najčešće napravite, kraći vremenski period, mjesec, dva, tri, vi jako puno smršavite, a mršavite potpuno pogrešno. I onda se događa da vaš metabolizam jednostavno skrahira, ne funkcionira ni blizu kao što bi trebao. I prvi puta kad počnete normalnije jesti, u kratkom vremenskom periodu, vaše tijelo ne sagorijeva uopće one kalorije, masnoće ili slično što vi jedete svaki dan i izuzetno brzo se ponovno udebljate jer dakle, metabolizam radi jako loše i ne samo da se udebljate, nego dobijate još puno više kilograma nego što smo možda imali prije. I sa velikom sigurnošću mogu reći da nema boljeg režima prehrane od isprekidanoga posta. Ovaj režim prehrane i sam prakticiram i preporučujem velikoj većini mojih pacijenata sa velikim uspjehom. Veliki broj bolesti možemo spriječiti i izliječiti pravilnom prehranom i prirodnim lijekovima, a tome su svjedoci moji pacijenti. I to je ono što svima vama preporučujem jer to je stvarno nešto što danas milioni osoba prakticiraju u svijetu i mi danas imamo tisuće studija koje potvrđuju da vi ako jedete 1 do 2 puta dnevno kontrolirate i metabolizam i kontrolirate inzulin u krvi. I ako ste me prije slušali, kontrola inzulina i kvalitetan metabolizam će vama omogućiti zdravo kvalitetno mršavljenje. Moji dragi gledatelji, budite dobri pa komentirajte dolje ispod video zapisa što ste sve u životu napravili i koliko puta ste na samim dijetama bili ili što god da ste napravili da nikada niste smršavili na dugi vremenski period. I da uvijek imate problema sa težinom, komentirajte dolje ispod video zapisa. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl. Onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3
knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.